Poštovani gledatelji, dobra večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. Sretna vam nova 2020. godina i neka upravo ova godina bude još uspješnija od prošle. U današnjoj emisiji osvrnut ćemo se na neka gostovanja, na neke razgovore koji su obilježili 2019. godinu. Ostanite zato s nama u narednim minutama. Večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. Danas se javljamo iz grada Visa i upravo danas razgovaramo o samom gradu, njegovom razvoju, njegovom djelovanju i samim aktualnostima. Večerašnji gost emisije je gospodin gradonačelnik grada Visa, Ivo Radica. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, za sam početak odmah ćemo se okrenuti s vašim angažmanom u gradu Visu. Od 2009. godine gradonačelnik ste grada Visa. Možete li nam nešto više kazati o samoj vašoj poveznici sa samim gradom? Kada ste osjetili želju i ambiciju da upravljate i vodite ovaj grad? Pa tamo negdje početkom, u prvoj polovici 2000-ih godina, smatrao sam da bi trebalo pokušati nešto napraviti neke promjene koje bi donijele dobrobit ovom gradu koji je bio 40 godina izoliran za vrijeme bivše države, da bi trebalo ono što grad bi trebao imati, to su ljudi. Za ostvari to, tu želju neku, ja sam smatrao da to jedino se može izrealizirati kroz politiku, da tu trebate naći ljude kojima je prvenstvo, ja bih rekao, opće dobro, dobrobit grada, i ne samo grada, nego i otoka Visa, a samim time i da napravite lijepu našu boljom zemlju. Sada bismo se orijentirali na turistički aspekt grada Visa. Naime, Vis evo u turističkom aspektu. Kao luka, utočište je ribarima, avanturistima. Raste li broj samih objekata u gradu Visu? Kako stoji Vis danas na toj određenoj top listi i što to privlači posebno evo, domaće i strane posjetitelje? Pa evo, mi smo kao Višani analizirali povijest Visa. Ja mislim da trebamo učiti iz neke povijesti. Vis je kroz povijest uvijek geostrateški bio jako interesantan. Vis, najstariji grad u Republici Hrvatskoj, ova moderna naša civilizacija koja je potekla iz Grčke preko Visa krenila je na istočnoj strani Jadrana. Te neke povijesne činjenice mi smo ih željeli predočiti ljudima. Vis je otok koji ima prirodne izvore vode. Znači, otok koji ima vlastite izvore vode, otok koji ima mnogo krasnih, predivnih plaža. Otok koji je 40 godina bio zatvoren za strani turizam, ali tu je imao i neke prednosti, jer nije bio devastiran u građevnom smislu toliko. Bile na nekim lokacijama devastacije, ali neznatne u odnosu kad gledamo neke druge destinacije. I mi smo prostorno-planskoj dokumentacijom željeli taj prostor sačuvati, jer znamo da će to u budućnosti biti velika prednost. Zašto ljudi su prepoznali Vis? Vis nasred Jadrana, idealno mjesto za nautički turizam. Imamo te prirodne ljepote što nam je Bog dao, kao što je Modra špilja, kao što je Zelena špilja, kao što je Uvala Stineva Srebrna. Imamo 6 pješčanih plaža. Ovdje ljudi mogu doći i, kako ja to volim kazati,
odmoriti svoju dušu. Isto tako moram naglasiti da što se tiče, ja bih rekao, ponude koji danas turisti traže, pogotovo oni turisti koji su, ajmo reći, već prošli dosta toga, ne žele neku glamuroznost, žele neki, ajmo reći, vid nekog mirnijeg turizma. Ovdje mogu bez nekih pritisaka, da li to javnost ili bilo koga, provoditi i odmarat se. Uz to, na toj karti gastronomskoj, Vis je, ja bih rekao, zauzeo jednu vrlo visoku poziciju. I cilj nam je da upravo kroz prostorno-plansku dokumentaciju, kroz strategiju razvoja grada Visa, imamo, ja bih rekao, jedan normalni rast. Uz to uvijek moramo paziti na onaj održivi razvoj. Znači, ja se nikad nisam slagao s onom rečenicom Mediteran kakav je nekad bio, jer onda bi se trebali vratiti, znate kakav je Mediteran nekad bio, ne bi imali onih osnovnih uvjeta za život. Mediteran po mjeri čovjeka koji danas živi ovdje 365 dana na ovom otoku. I to treba gledat i na to treba stavljati akcenat. Ne smijemo izgubiti onu svoju izvornost. Normalno da promjene će se događati, one se događaju, svijet ide dalje, ali ove jedne, kao što sam rekao, te prirodne ljepote, ta, rekao bih, kulturna povijest Visa. Vis ima tri svjetske priče. Prva priča, to je Isa, najstariji grad, Dionizije Sirakuški, kojega je osnovao i onda ima kolonije, ima svoj novac, ima svoju vojsku. Ta Isa se sutra bori za prevlast u Rimskom carstvu između Cezara i Pompeja. Isa staje na stranu Pompeja. Cezar dobiva rat i tada Isa gubi samostalnost. Druga svjetska priča su ti bojevi koji su se događali oko Visa. Prvi viški boj, drugi viški boj, koji je na ovim prostorima, ja bih rekao, odredio neku povijest i budućnost. Kroz viški boj, najveću pomorsku bitku do Prvog svjetskog rata, javlja se i nacionalna svijest kod nas Hrvata. I treća svjetska priča, to je Drugi svjetski rat, Tito, Drugi svjetski rat, Englezi, Amerikanci. I mislim da Vis uz ove svoje prirodne ljepote mora koristiti i taj potencijal, odnosno tu svoju povijest koju sutra mora prikazati u jednom održivom životu. Evo, sada ste se i sami dotaknuli te neke povijesne pozadine grada Visa. U kojem ste trenutku osjetili određen taj turistički porast? Što je možda bilo ključno u samom vašem djelovanju da je ono privuklo sve veći broj samih posjetitelja? Pa pazite, to je, ja bih rekao, prvo ljudi. To je temelj za kompletni ljudi. Ne samo kad govorimo politika, nego ljudi od onih običnih ljudi. Da sad ne kažemo da smo mi nešto više, znači sve mi skupa. Ja uvijek ponavljam jednu tezu, grad to smo mi, to smo svi mi skupa. Svak mora dati u svom segmentu ono najviše, kod gosta, kod svih. Drugo, infrastruktura. Infrastruktura kao jako važna stvar. Ja bih rekao, svi oni ljudi koji su željni, ovo što sam malo prije govorio, nekog drugčijeg vida odmora, nautike, otok nasred pučine, sigurnu luku kao što ima grad Vis, ljudi su ga polako sami otkrivali. Ja mislim da ovdje jedan spoj dobre politike, koliko god neki će reći da to nije točno, šta uvijek imate i onih oponenata koji će to kazati, ja bih rekao ovih privatnih investitora,
Kad kažem privatnih investitora, onda tu ne govorim o tim nekih megalomanskim investitorima, nego od običnih onih obrta do svega, do onih malo jačih, gdje se stvara taj, ja bih rekao, jedan imidž ovog otoka. Grad Vis, ali zapravo možemo slobodno kazati cijeli otok, može li se isticati kao jedna gastronomska destinacija? Ovako istražujući, postoji tu zapravo nekih zanimljivosti da možete i se i na tom putu ovako iskazati? Svakako da Vis je, ja bih rekao, u samom vrhu gastronomske ponude. Baš ova jedna specifična mikroklima koju ovaj otok ima. Ovdje moram naglasiti da je nekad na ovom otoku bilo 3.500 hektara pod vinovom lozom. Danas kad kažete 3.500 hektara, to je puno i za samu Slavoniju. Ona hrana koja je prije bila, ajmo reći, konzumirana od onih ljudi koji su bile nižeg platežne moći, danas to sve postaju, ja bih rekao, neke gastronomske delicije. Isto tako, sami položaj otoka Visa, moramo reći da ovo najbolje ribolovno područje na Jadranu, srednjeg Jadrana, pa uzmimo od Palagruže, Sveca, Svetog Andrije, Brusnika, Biševa, okolica Viša, to su najbolje pozicije za izlov ribe. E sad, kad imate tu neku kombinaciju, da ne govorimo od ovih proizvoda domaćih, od citrusa koji ovdje rastu, i mislim da je to još nije u dovoljnoj mjeri iskorišteno, pogotovo taj potencijal što se tiče zemlje. Evo, mi smo sad dobili na upravljanje poljoprivredno zemljište, nekih cirka 300 hektara, i to s vremenom treba staviti u funkciju. Ja volim ovdje naglasiti, kao što pokušavamo na nacionalnoj razini reći spoj zelene i modre Hrvatske, tako mi moramo ovdje na otoku pokušati taj spoj zelenog i modrog Visa. Šta je dobro? Mi, otok Vis, odnosno grad Vis, je najjača nautička destinacija u našoj županiji. Tu imate izmjenu tih plovila na dnevnoj razini, zavisi od presezoni, posezoni, ali u onoj pravoj sezoni imamo nekih 300-400 plovila samo na području grada Visa. To govorim uvali Svetog Jurija, plus ove uvale koje pripadaju gradu Visu, a da ne govorimo o čitavom otoku, tu možda se nalazi i do 400-500 plovila. E sad, sve te proizvode treba plasirati. I to je izmjena na dnevnoj razini. I tako ta poljoprivreda treba se još dignuti na jednoj višoj razini i nju plasirati kroz turizam. Evo, sada ste i sami spomenuli neke specifičnosti grada Visa. Situaciju koju ste zatekli kada ste zapravo dospjeli do samo tog čelnog mjesta, što ste konkretno zatekli i kojoj ste se priče okrenuli? Na što ste poželjeli djelovati u tom prvom trenutku? Pa dobro, ja sad ne bih govorio svojim prethodnicima. To neka ljudi sami o tom prosude. Moram naglasiti da do 2009. ja kad sam došao za gradonačelnika, grad Vis je bio jedan od rijetkih gradova u Republici Hrvatskoj koji nije imao svoj prostorni plan. Ovdje je vladala, najveći broj povjerenika je bio u gradu Visu. Da biste vi izrealizirali neke svoje projekte, treba vam prvo politička stabilnost. To je preduvjet. Da imate političku stabilnost. I konkretno, moja ponuda je bila svim političkim opcijama da idemo raditi za dobrobit grada i otoka Visa, bez obzira na stranačke boje. Mi ovdje u gradu Visu ne moramo pričati o ideologiji, nego moramo pričati o boljem životu, o demografskim mjerama,
koji će donijeti boljitku ovog grada, tako i otoka. I tu moram naglasiti da je bila većina onih koji su tu ideju prihvatili. Ja sam tad 2009. rekao, mi se ovdje svi znamo. Svak znamo koje boje, da se tako jednostavno izrazim. Svi znamo ko koga će ići varat, ajmo pokušati godinu dana raditi na dobrobit ovog grada. I hvala Bogu, evo prošle 10 godina i mislim da velika većina ljudi misli da se radi za dobrobit građana grada Visa, a i samim time i otoka Visa. Isto tako, koji biste dosadašnje projekte posebno istaknuli, kojima se ponajviše ponosite i koji su vam neki način bili onako vjetar u leđa, u viška leđa? Slušajte, najvažniji projekt je projekt jaslica i dječjeg vrtića. Vi ste imali ovdje dječji vrtić, čija sam ja prva generacija. To današnji pedagoški uvjeti o predškolskom odgoju ne zadovoljavaju. E sad, način života, turizam, možete zamisliti, nemate jaslica, netko mora svoje dijete do treće godine čuvati, nemate cjelodnevni boravak, morate doći po njega u 2 sata. I mislim da je to, ja bih rekao, u mnogo čemu pridonijelo da su ljudi mogli se više posvetiti svom životu, da je to pridonijelo jednom lagodnijem životu. Izgradili smo nove jaslice i vrtić koji zadovoljavaju sve standarde i mislim da je to najvažniji projekt. Ja bih rekao, to su neki temelji i sad od tih temelja treba krenuti dalje. Mm-hmm. Ovako, drugim riječima, kad nam ovo kažete, izgleda zaista da grad Vis onako jedno mjesto za miran obiteljski život. Pruža zapravo sve te neke određene uvjete. A slušajte, obitelj je temelj svega. Bez obitelji ne valja ništa. E sad, na otoku, ako niste pružili takve uvjete, bilo to u zimskom periodu, u sezoni, uvijek je isto. Morate napraviti te neke stvari koji će obitelji stvoriti jedan lagodniji život. Kad kažem lagodniji život, onda ne mislim da će netko ležati, neće ništa raditi. Treba raditi jer bez rada nema ničega. Ali stvarate uvjete da vi možete odnijeti svoje dijete u jaslice, da ga možete odnijeti u vrtić. Evo sad novi projekt nove srednje škole Antun Matijašević Karamaneo u prostoru bivšeg doma INA kojeg smo dobili od Ministarstva državne imovine. Sad kad se dobije rad škole u jednoj smjeni. Ja moram ovdje naglasiti da 75. kad je otvorena srednja škola u gradu Visu, da je to bio jedan od najjačih poteza u to vrijeme. Jer vi djecu zadržavate na otoku još 4 godine. E sad, ako gledate kad do 75. kad dijete sa 14-15 godina, kad završi 8. razred, napusti otok, ide u Split ili negdje u srednju školu, ili ako ide od 18 godina. To su dvije različite osobe. On se u stvari gradi sebe, svi smo mi to prošli, mi koji smo u te godine, najviše gradite sebe od tih 14 do 18 godina. Tu negdje sebe pozicionirate. I to je puno, puno važno da se djecu zadrži do 18 godina. E onda je dobro, koji hoće ići na fakultet, da vidi malo, on već zna kakav je život na Visu i samo to prijateljstvo koje provodi još 4 godine sa tom svojom generacijom, to kasnije jako, jako mnogo znači. A dobro je, ja kažem, da onda oni koji su za fakultet, idu na fakultet, vide kako se žive u drugim sredinama,
pokupe neka znanja, neke druga viđenja života i da se onda vrate na otok, da sve te neke pozitivne stvari prenesu i na kraju da se uključe aktivno u taj kreiranje tog boljeg života na otoku. Sada ste evo i sami spomenuli otvorenje srednje škole Antuna Matijaševića Karamaneo. Nešto malo više zapravo o ovom važnom projektu. Kakva je bila situacija općenito do sada sa samim tim obrazovanjem u gradu i kako je ovaj vrijedan projekt započeo? Uvedite nas u tu priču. Ovako, mi, kao što sam rekao, kad smo napravili jaslice i dječji vrtić, onda smo izanalizirali, gledali da imamo u jaslicama i dječjem vrtiću povećanje broja djece. Onda smo analizirali osnovnu školu i tu imamo povećanje broja djece u osnovnoj školi. I ja bih rekao jednim dijelom, zahvaljujući dobroj demografskoj politici i svim ovim stvarima koje smo provodili te godine. Ali smo vidjeli da nam broj djece u srednjoj školi pada. I to drastično pada. Mi ih sad imamo 59. To je za čitavi otok Vis. E, na koji način vi to možete pokušati riješiti? Neću reći da će se s ovim to riješiti. Tu je puno posla. To se ne rješava u 2-3 godine. Tu treba najmanje jedno desetljeće da biste vi vidjeli neke velike rezultate. Znači, oni su bili skupa u prostorima sa osnovnoj školi, bili smo u dva turnusa. Djeca koja su učila za kuhare, konobare, nisu imali te uvjete. Mi ovdje pružamo, ja bih rekao, te velike uvjete, neke bolje uvjete, neke bolje standarde. E sad je tu, ja bih rekao, i na roditeljima, i na nastavnicima, profesorima. Grad će uvijek tu biti na raspolaganju da se pokuša taj broj djece dignuti na višu razinu, da pokušamo sa nekim možda novim nastavnim programima ono što tržište rada traži ovdje u gradu i na otoku sa svim relevantnim čimbenicima, politikom, poduzetnicima, da se otvore neke ove strukovne škole, pa da se tu možda razmišlja i o nekoj cjeloživotnom obrazovanju. Ne znam, nisam u toj struci. Mislim da je kao lokalna samouprava imamo fantastične odnose od ravnateljice dječjeg vrtića, ravnateljice osnovne škole i ravnateljice srednje škole Antun Matijašević Karamaneo i da svi zajednički moramo raditi i da ovaj novac, ovaj trud, ovo sve što radimo, kad se u neko dogledno vrijeme povuče neka crta, da vidimo tu neke bolje rezultate. Napredujemo znači i na tom području, no da se orijentiramo na jednu informaciju s kojom smo upoznati. Grad Vis je jedino mjesto na otoku s redovitim katamaranskim i trajektnim linijama sa samim Splitom. Jeste li zadovoljni sa samim tim protokom linija? Pa evo, kroz ljetno vrijeme, kroz zimsko vrijeme, vaš komentar. Slušajte, ja sam zadovoljan. Svi bi mi voljeli da trajekti voze non stop. Ali moramo gledati drugu stranu medalje. Moramo gledati koliko je to moguće. Mi sad zimi imamo dvije trajektne linije i jednu katamaransku. I ja mislim da ovaj zimski period da je to dovoljno. U ljetnim mjesecima imamo tri trajektne linije i jednu katamaransku liniju. I tu mislim da bi trebalo uvesti još jednu katamaransku liniju. I mislim da je to bi bilo, ajmo reći, zadovoljavajuće. Ne smijemo izostaviti ni samo područje kulture u
gradu Visu, pa evo, kako kultura teče u samom gradu? Moramo spomenuti evo i sama ta viška limena glazba koja postoji 160 godina, nemali broj. I onda uključujemo još i određene galerije, muzeje. U kojem smjeru idemo? Hrvatska gradska glazba Vis osnovana 1848. godine, jedna od najstarijih limenih glazba u Republici Hrvatskoj. Amatersko kazalište Ranko Marinković, jedno od najboljih amaterskih kazališta u Hrvatskoj. Matica Hrvatska koja djeluje i tri puta godišnje izlazi časopis Hrvatska zora, gdje se u njoj može sagledati sve ono što se u tom određenom periodu od 4 mjeseca događalo na otoku, kako i tako i naši sugrađani koji ne žive na otoku. Zimsko kino koje imamo ovdje, koje se prikazuje i za odrasle i matineje za djecu. Muzej, tu radimo sad na projektu uređenja utvrde Gospina Baterija. To radimo skupa s našim prijateljima koji su pripremili projektnu dokumentaciju za ove šibenske utvrde. 2020. mi sad, naš muzej spada pod Arheološki muzej Split, idemo u osnivanje Zavičajnog muzeja grada Visa. Baš iz onog razloga što smatramo da ovaj otok sa tolikom bogatom povijesti i kulturom mora imati svoj vlastiti muzej. Kroz svoj vlastiti muzej želi prikazati ono što je 40 godina u bivšoj državi bilo zanemarivano, što nije prikazivano jer ovaj otok je bio zatvoren za strance. I mislim da je to jedna stvar koja će, evo, na ono vaše pitanje, malo prije koje ste pitali kako zime, u presezoni, posezoni, da vi možete ući u taj prostor i da u taj prostor možete naći sve što se događa od Ilira koji su bili na ovom otoku do Domovinskog rata. E to je, ja mislim, jedan presjek te povijesti, jedna dodana kulturna vrijednost. Ovdje moram naglasiti da ovaj grad, ovaj otok ima četiri orgulja koje su jedne od najstarijih orgulja, koje spadaju u sam red onih najstarijih orgulja u Hrvatskoj. I mi imamo te orguljaške večeri. Ovdje moram naglasiti da mi već evo, 2-3 godine provodimo i višku zimsku večer, ne samo kulturno ljeto, ono što kao, nego kulturnu zimu. Tako je. Gdje naši pjesnici predstavljaju svoja djela. Mi imamo jako, jako puno talentiranih pjesnika koji pišu prozu, poeziju, pa i romane. I onda se tu čita kako mi to, odnosno kako je to u organizaciji Matice Hrvatske, se kaže uz galetine i čaj okupe se u ovim zimskim mjesecima svaki tjedan i onda se tu malo čita, malo se priča i mislim da je to jedna stvar koja dodatno poboljšava, ja bih rekao, na ovoj kulturnoj razini taj život u Visu u ovim zimskim mjesecima. Svega tu zapravo ima na neki način od turističkog razvoja, gastronomije evo, i na kraju krajeva same kulture. Pa evo za sam kraj isto pitanje, hoćete li nastojati u budućnosti još neka skrivena blaga Visa promovirati domaćim i stranim posjetiteljima i naravno što biste poručili zašto je potrebno posjetiti grad Vis? Slušajte, Vis treba sam sebe promovirati. Za otkrit Vis mislim da nije dobro raditi reklame. Možda ćete vam i mediji krivo shvatiti. Pa ćete vam vi objasniti? Baš za otkrit Vis morate doći na Vis da biste ga osjetili. Vi morate imati taj osjećaj
kad ulazite u ovu impozantnu Višku uvalu. Ja sam rekao kako ovo Bog nacrta ovu uvalu, da sad date najboljem umjetniku ne bi je tako nacrtao. Morate proći. Jednom jedan moj prijatelj rekao, šetaš čitav dan po Visu i sad se ideš tuširat i misliš da će ti čarape biti znojne, da će imati neugodne mirise, a one mirišu po levandi, po ružmarinu, po svim tim ljekovitim biljem. I za Vis osjetit, treba doći ovdje, treba osjetiti njegovu dušu. Nijedan gradonačelnik ne može to prezentirati koliko Vis sam može to prezentirati. Gospodine Radica, hvala vam prvenstveno na gostoprimstvu, na samom razgovoru i na zanimljivim informacijama. Hvala vama i pozdrav vašim gledateljima. Restoran Gašpić pruža sve vrste ugostiteljskih usluga, od organizacije krštenja, pričesti, krizme, rođendana i maturalnih večeri. Posebna ponuda restorana je organizacija vjenčanja u sali do 200 osoba. Tu su i u organizaciji raznih seminara i prezentacija, isto tako dolaze i u vaše domove i poslovne prostore, te organiziraju catering i sve druge vrste ugostiteljskih usluga. Dođite u Restoran Gašpić i uvjerite se. Posebno posebne, točkice, prijatelji djece, žive u bajkovitom svijetu i baš poput nas, različite su, imaju svoje najbolje prijatelje i svoje prve ljubavi. A ono što je najvažnije, čuvaju naše zdravlje jer čiste naše prstiće, a to rade tako što se tope na našim rukama. 80% svih virusnih i bakterijskih infekata dolazi od nečistih ruku. Antibakterijski gel upotrijebiti pažljivo. Prije uporabe pročitati deklaraciju i podatke o pripravku. Čuvajmo zdravlje naše djece. Prevenirajmo bolesti. Ja sam Danijela Ujević, dolazim iz Splita, imam 30 godina. Po zanimanju sam magistra prava. Pa mogu reći da volim sport. Nekad davno sam trenirala rukomet. Moj najveći problem je bio što sam jela jako malo obroka nezdravih, sad jedem 5 puta dnevno i ni u jednom trenutku ne osjećam glad. Definitivno želim pohvaliti i zahvaliti se mojoj Vitadu savjetnici Ivani, koja je uvijek bila tu, znači kad god bi mi nešto trebalo, mogla sam joj poslati poruku, nazvat, uvijek je spremna dat neki savjet, dat motivaciju samo da to krene naprijed. Iz vlastitog iskustva znam da su ljudi često nepovjerljivi prema raznim dijetama, prema nekakvim programima za mršavljenje. Sama sam bila svjedok tome. Sama sam išla puno puta iz početka i na razne dijete. Šta ne mogu sad reći za Vitadu, jer s Vitadu programom sam stvarno zadovoljna. Izgubila sam veliki broj kilograma, 28 kilograma koji su otišli u nepovrat. Vratio mi je samopouzdanje, nekakvu vjeru u život, u radost. Puno sam pokretnija, puno više elana, živosti. Evo vidite i moj novi izgled, osmijeh. To sve ide skupa s tim gubitkom kilograma. Tako da svakome savjetujem da proba, da krene, da vidi i neće požaliti. Vodite vlastito imanje i posao želite podići za stepenicu više? Od sada rastite lakše uz jamstva Ministarstva poljoprivrede i HAMAG Bicroa. Jamstva pokrivaju i do 80% glavnice kredita. Na obrtna sredstva možete potrošiti i do 30%, a sve uz otplatu do 15 godina u vašoj banci. Srežite brige i gradite budućnost uz jamstva za ruralni razvoj. Sufinancira Europska unija. Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite emisiju Osvrt. Večeras razgovaramo o obiteljima, a u studiju emisije Osvrt pozdravljam Bruna Petrušića, oca petoro djece. Inače, između ostalog, Bruno, dobrodošli i hvala vam na odazivu.
Hvala na pozivu, pozdravam svim gledateljima i važna stvar je, ja sam i muž jedne žene. Upravo tako, a tu i kreće ova vaša lijepa priča radi koje sam vas pozvala u studio. Naime, izazovi vremena u kojem mi danas živimo nisu poštedjeli ni obitelj. U Hrvatskoj je trenutno takva situacija da je pad nataliteta problem broj jedan. Međutim, upravo vi i vaša obitelj, vaša supruga, ste jedan svijetli primjer radi kojega danas s vama i razgovaramo da bi pokazali da zapravo ima budućnosti za Hrvatsku i da se može imati jako veliku obitelj istovremeno i graditi neke svoje karijere. Kažite mi za početak, što za vas znači obitelj? Obitelj je neki temelj iz kojega se može rast, nadograđivati. Vidim je kao neku osnovu kad sve drugo možda propane, neki planovi ili neki drugi oslonci. Moje životno iskustvo i supruzi, a vjerujem i mnogim ljudima u Hrvatskoj, jest to da se na kraju, kad te svi iznevjere na obitelj, uvijek možeš osloniti. Ja obitelj vidim jednostavno kao neki čvrsti oslonac za pojedinca, za mene kao osobu, za danas, sutra moju djecu i za svakog čovjeka iz kojeg možeš, ono, kad te sve drugo iznevjeri, tu možeš doći, biti ono, miran, siguran i onda možeš napraviti sljedeći korak iz te neke sigurnosti. Tako da je obitelj, uz to što je temelj, isto jedan okvir gdje razumijemo sami sebe. Kroz odnose u obitelji djeca rastu, upoznavaju sebe, upoznavaju odnose s drugim ljudima. Tako da je to jako važan moment i segment jednog društva. Jer ako imate obitelj koja je na neki način i zaštićena izvana sa zakonodavnim okvirom, sa društvenom klimom, onda ćete moguće imati i normalne, funkcionalne pojedince, zdrave, slobodne, odvažne na neke stvari, izazove koje ih čekaju. Uh-huh. Tako da je obitelj za mene i temelj i okvir da se čovjek formira onako kako bi se trebao formirati. Uh-huh. Jeste li zapravo oduvijek htjeli imati veliku obitelj prije nego što ste upoznali svoju suprugu? Ja nisam imao drugo iskustvo nego iskustvo velike obitelji. Ne u našoj maloj obitelji, tako da kažem, ja, brat smo i sestra, to relativno nije velika obitelj, ali moj otac i moja majka imaju puno braća i sestara. To znači da je nas uvijek, kako smo živjeli svi skupa blizu, uvijek nas je bilo djece jako puno. Tako da je nekako i životna radost i iskustvo i sve proizašlo iz toga što nas uvijek bilo puno u kući. Mala kuća, puna djece, a nikad većih problema. Tako da sam ja jednostavno nisam mogao razmišljati u drugim kategorijama nego u kategoriji velike obitelji. Dok za suprugu je bio malo šok kad sam je prvi put doveo kući na predstavljanje, upoznavanje, tada još cure. Tamo je bila krizma sestrimi i rodici i sad došli smo, na katu je bilo neizrađeno. I tu smo napravili stolove i sad je tu bilo, ne znam, 70-ak ljudi. I ja poznajem Danijelu, ovo je rođakova, evo teta, stric, strina. I ona gleda kao sve obitelj. Pa da, ono, to je sve obitelj. Tako, kad god su takva neka događanja, samo da obitelj zoneš, to ti je već puna kuća ljudi i dragih osoba. Tako da to nju je bio malo šok, ali pozitivan šok jer je ona se tu oduševila i stvarno rekla to je to. To je to što je ona žena. Tako je. Evo, kažete mi, zapravo obrazovanje vama i vašoj supruzi je jako važno. Ako sam dobro upoznata, vaše prvo dijete u obitelji je stiglo dok ste vi zapravo još uvijek i studirali. Kako je to izgledalo u to vrijeme? Pa to je bilo zanimljivo. Mi smo se oženili relativno brzo nakon što smo se upoznali. Jer kad čovjek zna da je nešto što jest, onda ne treba čekati godinu, 2, 10. Šta se danas događa, pa ljudi žele neku dodatnu sigurnost. Mi smo u potpunoj nesigurnosti. Ja još kao student, ona je tamo počela raditi, predavati glazbeni u školi neko vrijeme. Mi smo jednostavno znali to je to, ne želimo gubiti vrijeme. Dalje idemo i nakon 6 mjeseci od upoznavanja, mi smo već bili muž i žena. I ja sam bio na 3. godini teologije. Tako da sam, dok sam diplomirao, imao sam 3 najvažnije u tom trenutku žene u svom životu koje su me došle podržati u prihvaćanju diplome, znači supruga i 2 kćeri. I to je bilo zanimljivo, uskladiti se predavanja, posao, briga o djetetu.
Dobro je što je ona bila na porodiljnom, tako da je to bilo malo lakše, ali je tu bio važan ovaj temelj i okvir kojega smo oboje imali, a to je obitelj, znači i moji brat i sestra, mater i otac i njeni su stali iza nas i stvarno kad je god je šta trebalo u tim prvim godinama, pomogli su, izašli u susret. I, a trebalo je vjerojatno svašta. Naime, danas se mlade ljude teško odluče jer cijelo vrijeme zapravo žele steći prvo nekakvu sigurnost da bi se onda posvetili obitelji na kraju. Evo, što bi im vi baš svoje pozicije rekli na to? Pa, ja bi malo provocirao, pogotovo muškarce, jer se inače oni smatraju kao da su hrabriji i odvažniji, ali mislim da su tu žene puno konzistentnije nego mi. Pa budite hrabri, napravite nešto što je nesigurno. A to možeš napraviti ako vjeruješ u sebe i onu drugu osobu s kojom ideš u neku zajedničku avanturu. A mi smo imali tu još dodatni motiv ili dodatni oslonac jer smo zajedno u vjeri i uz to što smo se mogli osloniti jedno na drugo i na širu obitelj, mogli smo se u svakom trenutku osloniti i na Boga, pa čak i ako ište na crkvu institucionalno, stvarno izlazili su nekoliko puta u susret. Tako da, moja poruka bi bila ono, testiraj se koliko si hrabar ili hrabra i napravi taj korak. Jer nikad neće biti dovoljni uvjeti onako kako smo mi zamišljali idealno, da je, ne znam, plaća jednoga i drugoga tolika, da je rata kredita tolika, da se može napraviti taj korak. Ali kad se napravi taj korak bez te sigurnosti, onda znaš da si uronjen u neku situaciju gdje morate skupa držati glavu iznad vode. Nama isto nije bilo lako. Ako ste vi studirali, vi ste zapravo imali jednu plaću koja se kasnije pretvorila u rodiljnu naknadu. Tako, jednu plaću i to nepunu plaću. Rodiljna naknada, onda kad sam ja diplomirao, ja sam radio u školi 3 sata. 8 sati je puna satnica. Ona isto imala nešto oko pola. Tako da, s te financijske strane mi nikad nismo bili u nekim idealnim uvjetima i okvirima, ali nikad nam nije ništa falilo. Čak iskustvo, jedno vrijeme dok smo oboje radili na punim radnim odnosima, gdje smo imali više novaca, isto nam je ostalo 100 kuna na kraju mjeseca, kao i kad nismo imali. Tako da čini mi se da u toj nekoj situaciji ljudi se jednostavno opredijele dobro, imamo toliko, toliko nam treba i nećemo dalje puštati sebi na maštu, jeli, kako bi mogli potrošiti. Tako da smo i bili u tim nekim okvirima, trudili smo se da ne idemo u kredite jer nije nam potrebno. Krenuli smo sa jednom prostorijom u kući, znači živimo u obiteljskoj kući gdje su moji, onda sam ja, onda je gore brat. Mi smo krenuli sa jednom sobom i WC-om. I onda smo pomalo tijekom godina malo radili, izrađivali i evo sad kroz godinu dana. Kažete bez kredita? Bez kredita, da. To je zato što stavili smo sebe tako da se pokrijemo koliko smo široki i dugi, a ostatak bi onda ulagali u kuću, u nešto tako. A uz to je tu naravno i potpora šire obitelji bez koje stvarno ne bismo mogli imati ovakav život kakav imamo danas. To je ono što možda danas fali ljudima, previše gledaju sami sebe. Mm-hmm. Čak i kad se ožene u braku ili u nekoj vezi, ne oslanjaju se toliko na druge. To je mislim da šteta, jer je to bogatstvo. Kad se možeš osloniti ne samo na oca i majku, brata, nego i na prijatelja, na kolegu, da je to bogatstvo što nas čini lakšim naš život. Jer to je naše iskustvo da kad god je trebalo, netko je znao uskočiti. I mi smo kasnije uskakali drugima, naravno. To je. Vi ste dobili tu podršku, no jeste li vi zapravo očekivali? Jeste li krenuli u taj život misleći da imate pravo na podršku u svojoj okolini? Nismo. Ajmo reći da iskustveno kroz odgoj od naših roditelja smo znali da će oni stati iza nas u svakom trenutku, šta god se dogodilo. To je jedino na što smo očekivali. Sve ostalo je jednostavno neka spontanost i otvorenost, spremnost da ti se pomogne i da zatražiš pomoć kad ti treba, ali da pomogneš kad vidiš da možeš. I mislim da to danas puno fali ljudima što se danas događa možda, gdje je to vidljivo kad se dogode ove humanitarne neke krize ili neke akcije gdje treba nazvati ili za neki lijek djeci. I onda tu stvarno ljudi naprave taj iskorak. Ali možda što je bazičnije, fali onoga svakodnevnog pomaganja u malim stvarima i u velikim stvarima jednih drugima. Mislim da to obogaćuje ljude. Da.
I toga fali. Bruno, ljudi odseljavaju, brakovi se raspadaju. Vaš primjer je poprilično optimističan, međutim, jeste li vi optimistični kada je u Hrvatska u pitanju i natalitet? Dobro, to sad može biti zato što smo, s kim se družiš, takav si. Mi smo se nekako, ne svjesnom odlukom, okružili ljudima koji su slični kao mi. Znači, mladi ljudi, mlade obitelji sa više djece i nekako tu tješimo jedni sebe i guramo kao evo nismo jedini mi da nas gledaju ljudi čudno. Zanimljivo je to kad supruga i ja odemo i prošetamo negdje po Splitu ili drugdje i ljudi uglavnom komentiraju kao o vidi ono momak i cura, lijepo to sve izgleda. Onda kad im kažemo 11 godina braka, petero djece, onda ne vjeruju. Šta si ti reći? Meni se čini da ima jako puno svjetla na kraju tunela, da se može, pa i ovakve stvari, poput ove emisije i poput drugih situacija gdje se, ako reći, promovira jedan stil života koji je puno spontaniji, slobodniji, hrabriji i otvoreniji prema životu, bi možda potakao mnoge druge da se odvaže na to. U Hrvatskoj ljudi moraju shvatiti da ne mogu očekivati ništa više ni od države, ni od drugih, nego da moraju jednostavno uzeti ono s čime raspolažu, naći neke prijatelje, životne partnere s kojima mogu ići naprijed i onda jednostavno da grade svoj život onako kako oni misle da treba. Evo što mislite o našoj pronatalitetnoj politici, aktualnoj? Pa, može se puno bolje svakako, ali možda se i ne treba previše. Po meni su dva ključna pitanja koja treba riješiti. To je omogućiti mladim ljudima posao, jer bez toga ima smisla, ali je teško ostvarivo. A opet, ne mislim da država sad treba stvarati nova radna mjesta. Ne, nego napraviti takvu klimu, poduzetničku, društvenu, ekonomsku, kako god, da ja ako imam jednu ideju s čime bi se mogao baviti i mogu to staviti u jedan sustav koji je isplativ ekonomski, da mogu sam započeti nešto. Tu vidim puno prostora za napredak da se može popraviti. Znači, pitanje posla. Druga stvar je pitanje stambenog zbrinjavanja. Znam mnogo ljudi odvažnih i hrabrih koji žele, ali jednostavno oni ne mogu. Znači, hoće doći kod njega u sobu ili kod nje u sobu u stan živjeti. To je malo... A opet, to mi se čini zatvoreno, začarano, jer da imaju posao, mogli bi i dignuti kredit ili nešto, pa se odvažiti. Riješi stambeno pitanje, ovako ne mogu. Tako da mislim da te dvije stvari bi trebale biti u fokusu svake demografske politike. A to koliko djece će imati tko ili neće, to je svakako pitanje osobne neke zajedničke odluke, spremnosti na žrtvu, jer to je velika žrtva. Ali je to žrtva koja te raduje i koja te ispunja većim smislom nego bilo koja druga. Vi, kao što smo rekli ranije, jako puno ulažete u vaše obrazovanje, vi i vaša supruga. Još uvijek niste gotovi, učit ćete očito cijeli život. Kako uspijevate? Da, bilo je jedno vrijeme, znači ja student, ona je bila profesorica glazbe. Sad smo cimeri, studenti oboje. Naime, ja se evo nadam do kraja ove godine završiti doktorat iz teologije. Ona je umeđu vremenu upisala doktorat na Filozofskom fakultetu. Tako da, kroz godinu i ovu sljedeću, mislimo da ćemo konačno završiti sa svojim formalnim obrazovanjem, koje je jako važno za nas, zato ste dobro rekli. I djecu potičemo svakako u tome. Jako nam je važno da budu kvalitetni u školi, ne u smislu sad da imaju sve petice, nego da, dok su još mali, da shvate svoje obveze i da steknu radne navike. To mi je puno važnije nego da imaju sve petice. Tako da u tom smjeru mi njih potičemo. Da znaju da moraju učiti, vježbati, raditi, a rezultat ovisi o njihovom sposobnosti, o njihovoj volji, o mnogo drugih faktora i tu nismo toliko, ajmo tako reći, strogi, ali to da moraju svoje obveze izvršavati na vrijeme, to da. Tako da mi smo malo tu fleksibilni što se nas tiče jer smo malo smo produžili te doktorate, mislili smo to prije riješiti, ali evo sad unutar godine dana bi trebalo biti gotovo. Samo naprijed. Sigurno nije lako. Kako uspijevate obzirom na petvero djece, tu su i kućanski poslovi. Kako ste raspodijelili kućanske poslove po tom pitanju? Kako diše vaša obitelj? Pa diše složno.
pogotovo sad jer su nam cure veće, pa stvarno samo inicijativno daju ruke, nije da ih moramo toliko usmjeravati. Mi smo od početka sve zajedno radili i u kući i u građevini isto, znači dok su bili neki građevinski radovi, dok smo to završavali, pa i sada kad je sve stoji na mjestu, znači od robe, suđa, urednosti, svega, znači tko se u tom trenutku osjeća bolje, on bere suđe. A kažem, sad nam i djeca izlaze u susret koliko mogu i hoće, tako da tu nije nikad bilo većih problema. I mislim da one tradicionalne podjele koji su muški, koji ženski poslovi više ne funkcioniraju, iako ja još ne kuham, ne peglam robu i tako neke stvari. Ali gdje stignem, pomognem šta treba. Kako onda zapravo izgleda jedan vaš dan, radni dan? Radni dan. Ovisi o djeci, znači kad su u školi i vrtiću. Najbolje nam je kad su u popodne, tad ih ostavimo u škole i vrtić i onda smo kući s jednim djetetom i praktički se dosađujemo, gledamo se. Jer uvijek, kad su oni tu, uvijek je neka su događanja. Znači ujutro je doručak, onda ako je popodne škola i vrtić, onda malo igra, šetnja oko kuće. Dosta djeca provode vremena vani, što zahvaljujemo je ambijentu u kojem jesmo, u Kaštelima, pa je kuća ima malo livade i cesta nije toliko prometna, pa ih se može malo bez nadzora poslati vani. Ručak i onda se ide škola i vrtić i kad smo mi kući onda sa malom Elizabetom, dok ona spava, mi se posvetimo nekim svojim zanimljivostima, doktoratima, čitanjima i slično. Na večer je onda opet novi set igranja s djecom, večera. I eto, tako smo htjeli da svaki dan završi sa zajedničkom molitvom, jer to je nešto što nas stvarno drži na okupu i što nas hrabri dodatno. I želimo svojim primjerom djeci ukazati na to da se uvijek mogu osloniti ne samo na ljude, nego i na Boga. Oni u toj molitvi uglavnom ostaju tu, iako nisu obvezni, mi ne kažemo morate sad tu sjest. Ali oni vide da će se moliti, sjedu, pomolimo se onda spavanje. Ujutro do 7, ova mala se prva budi. Da. Tako da, dinamičan dan, zanimljiv, uvijek se može napraviti puno toga u danu. Evo sad i sa poslom nam je super se namjestilo da smo tu poprilično fleksibilni. Daniela je počela raditi na Filozofskom fakultetu, tako da je tu dobro imate raspored unaprijed i znate se organizirati. A ja se bacio malo u ove privatne vode, tako da praktički mogu od kuće odraditi veći dio posla, tako da smo oboje više manje kući. Još ste mladi oboje, ali planirate da vaša obitelj raste i dalje? Pa mi smo otvoreni. Šta se dogodi, spremni. Možda će to će ići teško, zato što doktori su nam savjetovali, budući su, trudnoće su bile ok, ali su porode bili malo teški. Svaki od njih petero samo je nam je Korina se prirodno rodila, ostali su, znači 4 carska reza, tako da sam tu sugerirali da bi bilo dobro da budemo zadovoljni s time što imamo, tako da. Ali će rast u pogledu što će sad djeca odrastati. Ono, kad su mala djeca, male su i brige roditelja, kad su velika djeca i veće su brige. Ali sam siguran da ako dijete se nauči u toj formativnom razdoblju određenim krepostima, da će onda kasnije biti te brige puno ublaženije roditeljima. I tome se nadamo. Eto, neka ostane jedna divna misao za kraj ovog našeg razgovora. Naše minute su brzo proletjele. Bruno, bilo mi izuzetno zadovoljstvo. Hvala na gostovanju. Hvala vama i pozdrav svim gledateljima. Naravno, ohrabrite se. Poštovani gledatelji, polako smo došli do kraja još jednog izdanja emisije Osvrt. I još jednom želimo sretnu i uspješnu 2020. godinu, punu zdravlja, sreće i ljubavi. Vidimo se za tjedan dana.